Središnje obilježavanje Dana pobjede i domovinske zahvalnosti u Osijeku je i ove godine kulminiralo sinoćnjom kolonom ulicama grada. Zbog kiše i lošeg vremena broj sudionika u koloni bio je možda i najmanji do sada. Izostale su i baklje koje građani smatraju najljepšim dijelom cijelog događaja. No bez obzira na ove izmjene, sve je proteklo dostojanstveno. Sudionici kolone okupili su se kod spomen obilježja stradalnicima domovinskog rata na Trgu slobode. Brojna izaslanstva tu su položila i vijenca, svečanost je završila vatrometom. Osječki gradonačelnik Ivan Vrkić tom je prigodom poručio kako u slobodnoj Hrvatskoj uživamo zahvaljujući braniteljima i da sada jednako kao što su se oni borili za nju, mi trebamo za nju raditi. I središnjice udruge Franak u Zagrebu danas su predstavili obrasce za traženje preplaćenih kamata od 7 tuženih banaka iz pravomoćne presude. S tim obrascima dužnici bi u ovoj fazi nakon presude trebali komunicirati s matičnim bankama. Cilj je na temelju tih obrazaca postići dogovor između dužnika i banke oko izračuna i načina isplate preplaćenog iznosa duga. Obrasce izradio pravni tim udruge Franak, a mogu ih od danas dobiti isključivo članovi udruge. Inače postoji nekoliko vrsta obrazaca, od onih za vraćanje preplaćenih iznosa do onih za reobračun glavnica, te klijent treba odabrati obrazac za svoj slučaj. Obrazac je gotov pravni dokument u kojemu već sve piše što klijent od banke traži, građani ga samo trebaju nadopuniti. Uslijed gospodarske krize koja Hrvatsku trese već 6 godina za redom, cijene nekretnina pale su na razinu iz 2004. U odnosu na 2008. godinu četvorni metar je danas u prosjeku jeftiniji čak 30%, ali kupaca i dalje nema. Dodatni problem je i dugogodišnji rast tečaja franka, a istraživanja pokazuju kako je 20,7 milijardi kuna stambenih kredita vezano upravo uz tu valutu. Oporavak tržišta nekretnina smatraju analitičari u uskoj vezi s gospodarskim oporavkom, a sadašnja situacija pogađa sve, kako kupce koji su ostali bez platežne moći, tako i investitore, građevinske tvrtke te banke. Naime, stambeni krediti čine gotovo 50% svih kredita podignutih u Hrvatskoj, a građani i pravne osobe danas su, na ime takvih kredita, bankama dužni ukupno 60,5 milijardi kuna. Dojenje dobrobit za cijeli život, slogan je Međunarodnog tjedna dojenja koji se ove godine obilježava od 1. do 7. kolovoza. Dojenje se ističe kao jedna od najisplativijih investicija u društvu i ključna za povećanje preživljavanja djece jer smanjuje smrtnost djece do 5 godina za 20%. Tjedan dojenja obilježava se u rodilištima bolnica diljem Slavonije u kojima ističu kako je motiviranost majki da doje bebe dobra, ali opada čim odu iz rodilišta kući zbog raznih sumnji. Istovremeno snažanje utjecaj industrije nadomjestaka majčinog mlijeka u kojoj je marketing tako jak da je uspio nametnuti umjetno mlijeko. No što je tu je, liječnici i osoblje okupljeno oko plemenite i međunarodne akcije daju sve od sebe, a na ženama je da barem u prvih 6 mjeseci majčinstva zaborave da uopće postoje flašice i mlijeka u prahu. Ljetni odmor završen je za odbojkaše Osječke Murse koji su pod vodstvom trenera Tome Pauna i njegovog prvog suradnika Zvonimira Bogdanovića počeli pripreme za novu natjecateljsku sezonu. Na prvom okupljanju predstavljeno je i veliko igračko pojačanje Marko Kepčija koji je stigao iz Rovinja. Kepčija igra na poziciji srednjeg blokera, a tijekom prošle sezone zaslužio je i poziv u najbolju hrvatsku odbojkašku reprezentaciju. Trener Paun naglasio je kako je osnovni cilj plasman među 3 najbolje momčadi prve hrvatske odbojkaške lige. Sutra nas na istoku Hrvatske očekuje većinom oblačno vrijeme. Mjestimice će još biti kiše ili pljuskova s grmljevinom, osobito u Slavoniji. Vjetar slab do umjeren sjeverni, sjeverozapadni, koji će posljedično pojačavati i osjet hladnoće. Jutarnja temperatura sutra od 15 do 20, najviša dnevna, u kontinentalnom dijelu Hrvatske od 22 do 27 stupnjeva Celzijevih.